In Lakeš, dragi prijatelji, i dobrodošli na još jednu transmisiju. Danas ćemo se družiti uz jako vruću, zanimljivu i bitnu temu, a to je manifestiranje u 5D. I odmah na početku da vam kažem, znači potpuno je svejedno da li u vašem svijetu je bitno šta je 3D, 4D ili 5D, ili jednostavno ste naišli na ovaj video zato jer želite popraviti uvjete svog života, kako god bilo, ključna riječ je manifestiranje. U manifestiranju broji čitava civilizacija, čitava noosfera i postoji dobar razlog za to. A to je zato jer mi zapravo jesmo prešli u novi način svjesne kreacije našeg života. I to zahvaća apsolutno svako biće u našem zajedničkom polju, na našoj planeti Zemlji, majci Gaji. I danas ćemo pričati upravo o tome koje su 3 najbitnije stvari koje morate znati i zapravo jedine stvari koje morate znati o novom načinu manifestiranja na novoj Zemlji, koja je ovdje i sada. I pričat ćemo zapravo o tome kako je ta moć u nama, kako je probuditi. Vjerujte mi, stvari zapravo jako jednostavna. Manifestiranje je vrlo lagano, samo kada shvatimo što smo prije radili u takozvanom starom svijetu, što danas više u ovom novom brzinskom, momentalnom manifestiranju zapravo više nije adekvatno, odnosno koči nas. I bez brige, apsolutno svi alati su već u vama, to je vaša moć, ja jesam. Danas ćemo pričati o tome, ovaj video će možda trajati malo dulje, pa će ga biti možda i potrebno više puta poslušati, ali poanta je u tome da su ove transmisije aktivacije, što znači da zapravo ne morate ništa drugo raditi, već jednostavno slušati, pustiti da rezonira sa vama i to će negdje u vama ostati i raditi će dalje svoju transmisiju, zato jer vi ovo jeste izmislili. Ja sam ovdje na vašu pozivnicu da vas podsjetim da već jeste u srcu svega što jest, da već jeste ljubav, da već jeste manifestator, apsolutno svog iskustva u svom životu, da ste savršeni. I danas ćemo uletiti onako u praksu svega toga, vrlo jednostavno, praktično, bez ikakvih posebnih muljaža, tehnika i svega ostaloga. Vi ste jedina tehnologija. Pa krenimo. Prije svega, ono što ćemo zajedno napraviti je da ćemo se sada konektirati sa našim srcem. Otvorit ćemo kanale zajedno da možemo bolje primiti ovu transmisiju, da možemo odmah direktno svjedočiti kako naše prisutstvo jest jedina kreativna moć koja nam je potrebna. Pa vas pozivam samo da uzmete jedan svjesni duboki udah i izdah i povratite svu svoju pažnju, bez obzira gdje ste sada, da li je vaš dan tek počeo ili završava. Povratite sve svoje misli, emocije u sada i ovdje i konektirajte se sa time da ne morate ništa drugo nego jednostavno postojati, da biste sve zasluživali, da bi vaš svijet vas volio, da biste bili one koji jeste. Pa ćemo krenuti sa prve 3 najbitnije stvari koje ćemo onda jednu po jednu objašnjavati, odnosno 3 zakona ili 3, kako god ćemo to nazvati, izjave ili zaziva koje su bitni za 5-dimenzionalno manifestiranje, odnosno 4-dimenzionalno. Ja to zovem još i moć ja jesam, to je zapravo moć našeg prisutstva, a to je, znači te 3 stvari su pod 1, tvoja svjesnost, ili ja jesam svjesnost, je Bog. Što zapravo znači da si ti taj koji kreiraš svoj život 100%, all the time, cijelo vrijeme, svako iskustvo. I to je dobra stvar. Ovo sve zvuči kao čuli smo to već 1000 puta. Ali zapravo radi se o nečem puno bitnijem. Sada smo spremni
sve to i živjeti. Možda ste čuli sve ove rečenice već puno puta u svom životu, ali jednostavno niste ih mogli doživjeti jer je vaša trodimenzionalna stvarnost se jako razlikovala od onoga što zapravo čujete i rezonirate da je za vas istina, to da jeste kreator svoje stvarnosti. Danas ćemo pričati upravo o tome zašto 3D ne pokazuju rezultate onoga što želimo i kako to promijeniti. I lagano je. Manifestiranje je jako lagano. Činimo to cijelo vrijeme. Znači, broj 1. Tvoja stvarnost je Bog. Kreiraš svoj svijet 100%. Broj 2. Sve u tvom svijetu je kreirano u tvojoj mašti ili imaginaciji. To je ono što zovemo 4D. Znači, 3D je naše fizičko tijelo, fizička stvarnost. 4D je naš unutarnji svijet, naša mašta ili imaginacija ili naše astralno tijelo. I 5D je naše bezvremensko ja jesam ili svjetlo naše svjesnosti. Znači, projektor ovog čitavog iskustva. Konekcija između fizičkog svijeta koji je finalni, koji je zadnja manifestacija naše mašte 4D i 5D našeg ja jesam, konekcija je zapravo 4D, odnosno 4D je most. Dakle, 2, sve je kreirano u tvojoj imaginaciji ili mašti. Sve ćemo ovo objasniti kasnije. I 3, ti si jedini autoritet ovdje. Što zapravo znači da tvoj vanjski trodimenzionalni svijet, kako god da izgleda, nema nikakav autoritet nad tvojim ja jesam, nad tvojom svjetlom svjesnosti. I kad govorim svjetlo svjesnosti, kad govorim moć ja jesam, ne govorim o nekakvom spiritualnom, vanjzemaljskom, eteričnom, tamo negdje stanju koje nije već u nama. Moć ja jesam je najočiglednija stvar na svijetu. To je onaj slon u sobi, elephant in the room. Zašto je najočiglednije? Zato jer da biste imali bilo koje iskustvo, vi morate biti tu da ga svjedočite. Bez obzira da li se radi o vašem dnevnom sanjanju, odnosno o onome što vidite dok imate otvorene oči i krećete se kroz svoj dan, bilo da se radi o vašem noćnom sanjanju gdje vaše tijelo spava, ali vaše astralno tijelo putuje i doživljava, zar ne, snove, tu je također svjetlo vaše svjesnosti prisutno. To je takozvani ja jesam, jer šta god radili, šta god doživljavali, vi morate biti prisutni. Vaša prisutnost je najočiglednija stvar na svijetu. To je nešto što sve spiritualna učenja, čak i religije pokušavaju kroz dugo vremena nam ukazati na to da ja jesam svjetlo svjesnosti, ja jesam svjetlo ovog svijeta i to smo se nažalost toga ulovili kao da je to nekakva dogma pa to pokušavamo naći negdje drugdje, ali to je zaista najjednostavnija stvar na svijetu. Ja jesam. To je jedino što ja mogu sa sigurnošću reći. I ta svjetlo svjesnosti je prisutna i kada po noći spavamo bez snova, kada ulazimo duboko unutra, tada više nemamo fizička osjetila da bismo interpretirali svoje iskustvo, ali i dalje postojimo. Jel? Tu smo, zar ne? Dakle, pod 3 smo rekli da si ti jedini autoritet ovdje, što zapravo znači da vanjska stvarnost nema autoritet nad moći ja jesam. I danas ću vam objasniti što to sve znači. Htjela sam samo prvo da objasnimo, odnosno da kažemo koje su 3 točke. Pa ajmo ih ponoviti još jedan puta. Prvo, tvoja svjesnost je Bog. Apsolutno sve kreiraš u svojoj stvarnosti. 100%. To je dobra vijest. Ništa ne možeš promijeniti u svom životu ako nisi vlasnik toga. Znači, preuzimanje potpune odgovornosti za svoju kreaciju je potpuno oslobađanje. Zato jer ako sam ja to kreirala, ja to mogu i promijeniti. Ako ja to nisam kreirala, ako je neko drugi kriv za moje okolnosti, nekakav takozvani vanjski svijet, onda kako ću ja to promijeniti? Drugo, sve je kreirano u tvojoj mašti, odnosno svjesnosti. I treće, vanjski svijet nema nikakav autoritet nad mojim unutarnjim svijetom imaginacije koji je kreativna sila mojeg svijeta. Drugim riječima, naopačke smo to shvatili. Mislimo da moramo stvari popravljati u 3D svijetu koji je finalna realnost i zrcalo mojeg unutarnjeg svijeta, a zapravo se trebamo vratiti u svoj unutarnji svijet imaginacije koji je potpuno stvaran i stvarni od vanjskog 3D i od tuda projicirati emocije i misli koje želimo da se stvrdnu i manifestiraju u 3D.
Naravno, čitavu stvar orkestrira naš 5D, odnosno naše bezvremensko ja jesam. O svemu ovome napisala sam jednu kratku knjigu ili priručnik na hrvatskom i na engleskom. Ona se zove Moć ja jesam ili The Power of I Am. Evo, ovo je ujedno i moja prva najava da je knjiga dostupna. Možete naći na mom web sajtu, u njoj pričam o svemu ovome o čemu pričamo i danas. Link ću staviti ispod, ali i ako odete na moju web stranicu Marina Bitrajac, naći ćete sve što vam je potrebno za daljnje putokaze ako ova tema rezonira s vama. Vratimo se dalje na naše manifestiranje u 5D. I još ću jednom napomenuti da bez obzira da li imate ikakvog iskustva, ikakvog predznanja u onome što bi se zvalo duhovnost, metafizika, bilo kakve tehnike su nevažne. Nije bitno da li prvi puta u životu sada želite promijeniti zaista iskustvo svog života, jednostavno želite bolju kuću, bolji auto, bolji odnos sa drugim ljudima, zdravlje, ili želite multidimenzionalno putovati, konektirati se sa svom galaktičkom povijesti, susresti braću i sestre, želite kreirati novu zemlju, želite ući u 5D sa kreacijom zajedno, gdje kreiramo novo zlatno doba, o čemu ja još isto tako puno pričam na svom kanalu, svejedno je jer radite isto. A to je da se budite za otvaranje srčane čakre, koja je most koji otvara našoj multidimenzionalnosti, jer ljudsko biće, koje vi zapravo niste, sanjate da ste ljudsko biće, ali dok imate san da jeste ljudsko biće je multidimenzionalno biće koje je potpuni kreator svoje realnosti, nije nikakav rob, ne funkcionira samo na 3D i to je nešto što će uskoro postati jasno apsolutno svim ljudskim bićima. Samo je pitanje vremena kada ćemo apsolutno svi zajedno shvatiti da smo jedno. I to ide od nas samih, od sebe, od mene. Ja jesam kreator svojeg takozvanog reality bubla. Ja sam onaj koji projiciram svoj svijet na ekranu svoje svijesti. To su sve scene u mom životu. Isto vrijedi i za vas. Dakle, kada se naše stvarnosti spoje u frekvenciji koja je zapravo jedina frekvencija koja je istinita, a to je frekvencija jednosti i ljubavi, onda zajedno ko-kreiramo novi svijet, zlatno doba ili kako god to želimo nazvati. Radi se zapravo o prelasku iz historijskog, povijesnog doba materializma u kojem smo mislili da smo zapeli samo na 3D u našu pravu multidimenzionalnu prirodu. I to ide kroz otvaranje srčane čakre. A otvaranje srčane čakre je također doslovce evolucija koja nosi ovaj svijet i samo treba uskočiti na taj val. Ne morate ništa posebno činiti. Postoji milijarda tehnika koje su vam trenutno ponuđene. Možete odabrati neku od njih, ali zapravo potrebna je samo jedna tehnika. A to je tehnika da prihvatim da ja jesam kreator svoje stvarnosti i da shvatim da moja imaginacija kreira moj svijet. Pa krenimo dublje u naše glavne 3 točke 5D manifestiranja. Pridružite mi se u kavici ili kakao ili čaju ili što god. Uživate od ovih trodimenzionalnih prekrasnih stvari kojima nas naša predivna Gaja časti. Točka 1. Tvoja ja jesam svjesnost je Bog. Ja imam ovdje svoj kanalizirani materijal, njega isto možete naći na webu, znači sažetak ove 3 točke stoji vam tamo gdje je opis knjige Moć ja jesam ili The Power of I Am. Znači, prva točka, tvoja ja jesam svjesnost je Bog. To zapravo znači da ti nisi u vanjskom svijetu, u trodimenzionalnom svijetu, već je svijet u tvojoj svijesti. Kratko ćemo samo još ponoviti. Trodimenzionalni svijet je onaj svijet za kojeg mi mislimo da je jedino stvaran. Dakle,
To je svijet fizičkih osjetila gdje imamo fizička takozvana kruta tijela i tu funkcionira naše fizičko tijelo. Četverodimenzionalni svijet je astralni svijet, to je naše emotivno tijelo koje osjeća i ono je most između trodimenzionalnog i petodimenzionalnog tijela, odnosno sebstva. O tome svemu isto ima u knjizi, ali to su zapravo jako jednostavne stvari, ne treba to komplicirati. Znači, petodimenzionalno, o tome smo već pričali, je naše bezvremeno jastvo, ja jesam. I da se još jedanput podsjetimo. Jako je bitno da razumijemo da ne trebamo komplicirati stvari. Ne postoji ništa van moje svijesti. Da bi mogli zaista promijeniti svoj život, zaista ne treba nam milijarda tehnika. Potrebno je samo prihvatiti da ja jesam Bog, da se sve dešava u moje svijesti i zapravo ponašati se u skladu s tim. A to znači sljedeće. Manifestacija na 3D je korištenje moći ja jesam, mojeg prisutstva, mog svjetla svjesnosti, da vidim da sam ja taj koji svojim mislima i emocijama bojim svoj svijet. Znači ono što sam zamislio, to će mi se desiti. Ako dugo zabavljam misli, lack consciousnessa, povertija ili, kako to kažemo, siromaštva i oskudice, to ću i vidjeti u svom svijetu. Isto tako, ako zabavljam emocije, tuge, depresije, frustracije, to ću vidjeti u svom svijetu. Zašto? Zato jer ne postoji 3D svijet van mene. On je ogledalo, finalna stvarnost, znači gdje se skrutnjava ili zgušnjava moje stanje postojanja. Moje unutarnje stanje postojanja su zapravo emocije i misli koje uglavnom zabavljam, zar ne? E sad, jako je bitno jednu stvar razumjeti. S obzirom da ste vi došli na 3D sa punim zaboravom, znači čini se da ste se rodili, vi ste zapravo dobili program svojih roditelja, DNK od svojih predaka i kultura vas je naučila, odnosno društvo vas je naučilo što ovo je. Tako da čitav vaš trodimenzionalni život do sada je zapravo posljedica vašeg stanja postojanja koje nije vaše stanje postojanja, nego je naučeno. Znači, ono što su vas naučili, to ste nastavili živjeti i niste imali tu neke šanse. Znači, jednostavno tako je to moralo biti. To je ova igra na zemlji, zar ne? Međutim, dobra vijest je u tome da to možete u svakom trenutku ponovno promijeniti. Zašto? Zato jer postoji samo vječno sada u kojem ja jesam već ono što zamišljam da jesam. Dakle, da bi se vaš svijet promijenio, vi morate zapravo u potpunosti 100% prihvatiti. Bez toga nema promjene da kreirate 100%. To znači da kreirate i one najgore situacije. E sad, kreiranje situacija koje ne želite, patnja, bol, fizička bol, svjedočenje nečega, tuđe patnje, ne znači da ste vi kreirali nešto loše. Da se razumijemo, znači malo prije smo pričali o tome, nitko ne bi namjerno te stvari kreirao, međutim one su posljedica zapravo stanja u kojima ste bili. A bili ste u tim stanjima zato jer niste znali, zato jer vam je 3D svijet imao nad vama autoritet, prividni. To je zapravo i ona sljedeća, druga i treća točka u kojoj vanjski 3D svijet zapravo nema autoritet nad nama. Jer je on u nama. Međutim, nas su naučili da svoj autoritet dajemo van. Što zapravo znači da ovisimo o vremenu, nečim raspoloženjima, novcu, hrani, o tome da li će nas neko voljeti i tako dalje. Sve to nije istina. To sve možemo dobiti unutra, prvo trebamo dobiti unutra, kroz moć imaginacije, a zatim će se to manifestirati i u 3D svijetu. Zamislite ovako. Zamislite da imate nekakvu mrlju na obrazu i vidite je u ogledalu. I sad, kakve svrhe ima da vi pokušavate čistiti ogledalo? Mrlja će ostati dalje na vašem licu. Ali ako dođete do onoga ko vi zaista jeste i shvatite da takozvana ta mrlja je na vama, vi ćete jednostavno ukloniti. Ne možete uklanjati u 3D svijetu posljedicu. Trebate ići do uzroka. Uzrok svih nedaća u 3D koje smo ikada imali je zapravo nepoznavanje mehanike kako funkcionira manifestiranje.
Sada je s time gotovo, jer ovo znanje je dostupno apsolutno svima na planeti. Pozivam vas da pogledate moj posljednji video Energije 2025-2030. Tu puno govorim o tim novim energijama koje su došle na planetu, našu zajedničku stvarnost, gdje je svjetlo svjesnosti dostupno da zaista kreiramo novu zemlju ili zlatno doba ili doba svjetlosti. A to je kreiranje iz svog unutarnjeg ja jesam. Ne trebamo više sisati nikoga i ništa izvana. Ovo je toliko veliko i toliko drugačije od načina na koji smo naučeni funkcionirati da je potrebna potpuna promjena paradigme. Što zapravo znači da iz pozicije 3D svijeta morate poluditi i shvatiti da je vaš unutarnji svijet ili svijet mašte stvarniji od vanjskog 3D. Vi to zapravo znate i osjećate kao ispravno, zar ne? Stvar je u tome da samo trebate sebi dati dopuštenje da kreirate svoj svijet 100%, prihvatite to. Ništa van tebe nema moć da manifestira tvoj život. Tvoje ja jesam je jedino svjetlo svjesnosti. To znači da si ti jedino stvaran kao svjetlo svjesnosti, znači kao projektor ovog čitavog iskustva i čitavi tvoj svijet je projekcija tvoje svijesti. Znači, imaginacija tvojeg uma. Ti i tvoj svijet ste jedno. Nema drugog Boga osim ja jesam. Dakle, ništa izvan tebe ili tvojeg ja jesam nema moć bilo čemu dati život. Ovo se mora 100% prihvatiti da bi mogli ući u svjesnu manifestaciju. Ništa drugo nema moć manifestirati tvoje želje. To zapravo znači da trebate odustati od vjerovanja da bilo što van vas ima moć da utječe na vaše stanje postojanja. Ovo je nešto što se vježba. Ne možete ovo jednom poslušati, izaći van u 3D i reći ja ovo sve kreiram. Naravno da će vam 3D pružati otpor. Zato jer ste cijeli svoj život do sada davali 3D značenje da je bitnije od onoga što vi osjećate unutra. Plus, znate i sami da kad se na promjenu odlučite da ćete prvo doživjeti otpor. Taj otpor je kratkotrajan i on zapravo samo znači da je potrebno istrajati, ustraj, ali uvidjet ćete svoju snagu u tome da zapravo možete prebaciti svoju stvarnost natrag u svoje ruke. Točka 2. Sad smo došli do točke 2. Sve u univerzumu kreirano je u imaginaciji ili u 4D. Imaginacija je zapravo ono u čemu ste živjeli stanje postojanja kad ste bili dijete. Jako dobro znate što je mašta, znate maštati. Ono što vam se zapravo desilo je da pogotovo kad ste krenuli u osnovnu školu, a i kasnije pomislili ste da ste odrasli i zapravo vaš svijet mašte postao nerealan i počeli ste kreirati isključivo na 3D, a to je ubitačno. To je jako teško, to je jako gusto. Dakle, sve u univerzumu kreirano u imaginaciji. Ono što odabereš zamisliti u svojoj imaginaciji je prava stvarnost. Ono što zamisliš u 4D, materializirat će se u 3D, odnosno postati će trodimenzionalna materijalna stvarnost u fizičkom svijetu. Manifestacija, svjesna, petodimenzionalna manifestacija je spoznaja, odnosno ponovno otkrivanje. To se ne traži, to već jesmo. Spoznaja da je prava realnost, ono što je stvarnije u tvojoj svijesti, u tvojoj imaginaciji, u tvom unutarnjem svetom prostoru i da ono što izabireš zamisliti u svojoj imaginaciji ili 4D jest stvarnije. 3D nema nikakvi autoritet na tvojim unutarnjim svijetom. Ovdje se možete uloviti u ideji da, ali i onda se navedete 1000 razloga zbog kojega 3D ima nad vama autoritet. To je zato jer ste dugo vremena prije stvorili ste te okolnosti i to je u redu. To sve je ok, to je dio vašeg životnog puta učenja. Nikad se ništa nije krivo desilo. Kakvi god da su vam sada uvjeti, šta god da vam se dešava, bilo da doživljavate bilo kakvu nelagodu, pritisak, bol, patnju, šta god, samo tome trebate prestati davati značaj. Znači, nemojte se boriti protiv toga, niste krivo ništa kreirali, ne možete krivo kreirati. Jednostavno ste kreirali ono što civilizacija od vas traži da kreirate. Znači, a to je osjećaj nedostatka, da ste jednostavno ograničeno malo ljudsko biće.
To je ono što zovemo kolektivnim nesvjesnim. Ali vi sada isplivavate iz kolektivnog nesvjesnog i shvaćate da ne morate trpiti i niti jednu više okolnost. To ne znači da će se vaš trodimenzionalni život promijeniti preko noći. Treba će proći neko vrijeme da se vaše tijelo nauči na to da dobiva impuls sigurnosti, zaštite i da u vašoj mašti se počinju kreirati scene koje zapravo želite gledati. Ako bolje pogledate, mi smo zapravo čak odučeni od toga i da maštamo slobodno. Sad ću vam samo još reći kad pričamo o mašti. Znači, jako puno imate na YouTube-u i svugdje videa koji su vođene vizualizacije, manifestacije, afirmacije u kojima vizualizirate sebe u različitim novim okolnostima. Da ste zdravi, vaš savršeni dom, vaš savršen odnos ili partnera, znači što god. Svejedno je, jer u principu uopće nije bitno koji je sadržaj vaših želja. Ispod toga stoji želja da kreirate. Točka. Svako od nas ima drugačije životne okolnosti. One su rezultati onoga što smo odabrali kao naš životni put, od naših predaka i tako dalje. Ali ultimativno iza toga je svejedno da li želite da je vaše tijelo zdravo, da li želite savršen odnos s nekim drugim, da li želite veći prostor, da li želite utjecaj na druge ljude, da li želite ljubavne odnose, obilje, svejedno je. Nema loših želja. Vaša želja je božanska želja. Dakle, pozivam vas da pronađete autore na YouTube-u ili gdje god već koji vam odgovaraju i počnite slušati, naučite se ponovno vizualizirati u svijetu mašte svoju željenu stvarnost. Jedan od fenomenalnih autora koji je ponovno postao popularan zbog upravo važnosti ove poruke trenutačno u prelasku u 5D je Neville Goddard. Znači, preporučam da njegova učenja također uzmete u obzir. Neville Goddard je zapravo priča o tome da je moć kreiranja u našoj imaginaciji. Tako da definitivno check it out. I idemo do treće točke. Da ovaj video ipak ne traje nekoliko sati. Kava. I malo srkanja. Treća točka. Tvoja 3D fizička stvarnost je samo odraz tvojeg prijašnjeg stanja postojanja i to sada odmah možeš promijeniti kroz moć fokusa tvoje imaginacije. Probajte najobičniju vježbu da si dokažete da ovo funkcionira. Uzmite neki simbol koji je prilično neutralan. Ja sam ovo radila davno još sa svojom kćeri dok je ona bila mala. Jednorog, znači unicorn, slika jednoroga, bez obzira da li je crtana ili je AI, svejedno je. Uzmite sliku jednoroga, stavite na svoj mobitel i pogledajte. Gledajte je nekoliko puta u toku dana, sjetite se jednoroga i onda ga pustite. I onda ćete vidjeti koliko puta ćete u sljedećih 3 dana vidjeti jednoroga. Svugdje će biti. Znači, jednostavno jednorog će vam popapati u vašoj stvarnosti. Zašto? Zato jer ste stavili fokus na to. To je bio prvi način na koji sam ja svojoj kćeri, koja je tada još bila jako mala, zapravo pokazala kako to je bio prvi način na koji sam ja svojoj kćeri, koja je tada bila mala i jako još otvorenog prostora u svom umu za shvaćanje da je mašta stvarnija od 3D svijeta, pokazala sam je kako zapravo njezin fokus, moć njezinog zamišljanja funkcionira. Samo sam je rekla da zamisli, da radimo eksperimenti, da zamisli jednoroga i da vidi koliko će ga puta vidjeti u svojoj stvarnosti u toku sljedeća 3 dana. I moj muž je čak sudjelovao u čitavoj priči. Svi troje smo zapravo u narednim danima prijavili nevjerovatno puno jednoroga, toliko puno jednoroga na neobičnim mjestima na koje nam je stvarnost zapravo to pokazivala, da smo bili oduševljeni. Ovo vam govorim kao najjednostavniji primjer, a to zapravo funkcionira za sve. Gledate horor filmove, gledate vijesti. To su sve slike
To su sve aktivacije, to su sve frekvencije, vibracije koje stavljate u svoj um. Jako je bitno što stavljate u svoj um, jer na taj način ga hranite. Ono s čim se hranite, to postajete. Sve što stavite iza vašeg ja jesam, postaje stvarnost u vašem 3D svijetu. I paradoksalno u tome što smo mi naučeni da mislimo da se moramo hraniti strahom da bismo se od njega zaštitili. Pa zato postoje vijesti koje upozoravaju na različite nesreće. Zato vas stalno neko upozorava, pazi da ti se ne bi desilo ovo ili ono. To je zapravo potpuno kontraproduktivno. Zato vam neko zapravo stavlja u vaš podsvjesni um te situacije. Znači da zapravo povećava mogućnost da vam se to desi, a ne da vas čuva od toga. To je stara paradigma, to je paradigma čovjeka koji je živio davno, koji je funkcionirao kroz osvajanje prirode. Današnji čovjek ko kreira sa prirodom, on više ne siše drugog, ne ubija drugog, ne brani svoj teritorij. Današnji čovjek funkcionira iz otvorenog srca. Današnji čovjek konektira se telepatski, kroz otvoreno srce, na ovakav način, sa braćom i sestrama, sa svojim kozmosom i dijeli ljubav. Ono što dijeliš, vraćati se umnoženo. Ovo je sve jako jednostavno i pozivam vas da jednostavno pustite sve što ste ikada naučili o manifestaciji, o kreiranju i jednostavno shvatite da je toliko jednostavno. Ono što misliš i osjećaš postaje tvoj život. To je to. Ove 3 točke su jedna točka. Ono što stavim iza svojeg ja jesam, postajem i živim. Zato je preuzimanje 100% odgovornosti za svoje stanje postojanja nužno da bismo počeli kreirati u PD. Djeluje da na početku zahtijeva trud, da. Zahtijeva disciplinu jer je potrebno odviknuti se od konstantnog hranjenja sebe negativnim stvarima, lošem mišljenju o sebi, krivicom, strahom i svim ostalim. Dakle, tvoja 3D fizička stvarnost nema nikakvog autoriteta nad tvojim unutarnjim svijetom. Ona je samo odraz tvog prijašnjeg stanja postojanja. S čime smo se hranili, tako nam izgleda život. I to odmah sada možemo promijeniti kroz moć fokusa svoje imaginacije. Kao što rekoh, možete sami u meditaciji vizualizirati sebe u svemu onome što želite živjeti. Možete se za to poslužiti prekrasnim videima koje su mnoga braća i sestre snimili za vas i ponudili ih na YouTube-u ili gdje god za vašu inspiraciju, jer primijetite koliko prekrasnih ljudi, braća i sestara, zemljinih čarobnjaka, otvorenog srca, korača po zemlji i dijeli ovo, zato da bismo se svi probudili da svi jesmo u srcu jednog. Hvala vam. Hvala vam što primate u poruku, što je šaljete, što je pozivate i što je primate. Dakle, 3D fizička stvarnost nema autoritet na tvojim ja jesam. Ti si jedini autoritet ovdje. Ti si kreator tvog vanjskog 3D svijeta koji odgovara kao ogledalo na tvoj unutarnji svijet imaginacije. Ako se identificiraš sa tvojim vječnim ja jesam, tvojim petodimenzionalnim sebstvom, tada sve šta dalje staviš sebi, kao na primjer ja sam žena, ja sam kreator YouTube kontenta, ja sam majka, ja sam ljudsko biće, ja sam pisac, ja sam netko ko voli piti kavu sa prijateljima. Sve što ide iza ja jesam je kreirano iz mene. Ja to odabirem. Nitko ne može za mene odabrati koja jesam. Niko mi ne može reći koja jesam. Ne može. Nitko ne može biti ti. Ne može. To je jednostavno nemoguće. Zato smo svi jedinstveno dizajnirani. Ali moć kreiranja svoje stvarnosti iste u svima nama i ide kroz unutarnje svjetlo svjesnosti. I to svjetlo svjesnosti nije filozofsko, out there, nešto što se treba uloviti. To je ovo. Ja jesam, ja postojim, bivam. To je dovoljno. Dakle, nova paradigma petodimenzionalnog manifestiranja je nešto čemu se jako radujemo i ona je nama prirodna.
Zato jer se radi o funkcioniranju iz otvorenog srca. Ali je potreban određeni shift kojeg trebamo napraviti svi, to je ono što zovemo uzemljavanjem ili što god, a to znači da se moramo odreći starog ja i starog načina postojanja. Ovaj stari svijet, stara zemlja u kojoj vlada ovaj kaos natjecanja, oskudnih resursa, krivljenja, nezdravih odnosa, moramo tome reći ne. Drugim riječima, moramo korigirati ili ispraviti ignoranciju 3D svijeta na način da je uzdignemo. Da je mi sad vidimo kao rezultat našeg prijašnjeg stanja postojanja, tako sam gledao svoj svijet, ali sada više neću. Sada shvaćam da je ljubav jedina kreativna sila. Detalji vašeg života nisu važni. Da li ćete vi promatrati svojeg automehaničara koji vam popravlja auto i s ljubavlju ćete nagraditi tog čovjeka svojom pažnjom. Vidjet ćete ga u njegovo srce ili njezino srce, možda je žena. Nagradit ćete ga novcima, nagradit ćete ga time da ga vidite vrijednim. I ako on počne pričati stvari koje su, u kojima on sebe krivi, u kojima vidi svijet oskudnim, vi ćete samo jednostavno svojim svjetlom svjesnosti posvjedočiti da on jednostavno ne vidi, ali da vi vidite za sebe i za njega. Nećete pružati otpor, nećete reći ne, to nije tako, to nije tako. Ne, vaša ljubav će spržiti njegovo osjećanje. Bilo kakve oskudice. Namjerno sam dala jako običan primjer. Jer mi živimo u trodimenzionalnom svijetu na jednoj razini koja je vrlo obična. Čuda se dešavaju čitavo vrijeme, ali svi mi idemo u dućan, idemo na toalet, imamo odnose, vozimo se negdje, pada kiša, puknu gume, whatever. To je u redu. Ovaj trodimenzionalni svijet je igralište i ne treba sve biti nam rasprostrto kao crveni tepih da bismo mi bili kreator, svjesni kreator. Naša snaga se upravo diže iz toga što prepoznajemo da možemo kao lotus iz mulja narasti prekrasni i stvoriti ljepotu. Jer ljepota je u nama i mi jesmo ti koji kreiramo novu zemlju kroz otvorena srca. Dakle, promjena percepcije iz trodimenzionalne stare zemlje u petodimenzionalnu novu zemlju ili novo ja je prelazak iz frekvencije straha u ljubav, iz obrane i napada u otvoreno srce, u dijeljenje, iz odvojenosti, iz straha da nešto s nama nije u redu, iz okrivljavanja, iz sisanja energije izvana, u to da izvor energije je u meni. Moje vječno ja jesam, iz mene pršti vječna energija. Ali naravno prvo treba dati sebi. To je onaj dio gdje se vraćamo natrag u svoj unutarnji svijet koji je naš safe space, naše sveto mjesto i od tuda kreiramo i vidimo svijet vani. Zato ovo novo doba u kojem svaki individualac treba dovoljno vremena da uđe u sebe. Zato je meditacija i boravak u prirodi nužni preduvjet za prelazak iz 3D u 5D. Jednostavno Gaja ide sa nama i moramo se konektirati sa njom. Ne možemo očekivati da ćemo 24 sata dnevno biti fokusirani u 3D i pokušavati riješiti svoje probleme kroz linearno vrijeme i natjecanjem i gnjavažom i guranjem i očekivati da ćemo preći u 5D. Jednostavno to je nemoguće, to su dvije različite frekvencije. 3D se lako transcendentira kada svjetlo svjesnosti iz 5D obuhvati 3D. To znači da blagoslovite svoj svijet. Zato jer ste vi taj svijet. To je prva točka. Ja i moj svijet smo jedno. Moj svijet je u meni, nisam ja u svijetu, svijet je u meni. Ovo nam potpuno vraća našu moć natrag. Vraća nam naše nebo, našu zemlju, naše prijatelje, ljubav. Ja znam iz svog osobnog iskustva, a pošto smo jedno, znam da to vrijedi za svakoga od vas. Ja sam vječno zaljubljena u sve. I samo nisam znala dopustiti da mi svijet to vrati natrag. Sada dopuštam da mi svijet to vrati natrag, tako što volim bez ograničenja. Puštam si da obožavam ovaj svijet. Dakle, otvoreno srce
je frekvencija u kojem vidim da ja jesam kristalno vječno biće, koje može primiti ljubav, koje može primiti svjetlo svog kreatora od onoga koji ja zaista jesam. Mogu si dopustiti da sijam to natrag u svijet, da sijam to natrag u svijet. Zato jer je to moj svijet i moj svijet me voli. Zato jer je samo jedan svijet. Jedan je. Onaj koji ima otvoreno srce može sijati svoju svjetlost bez distorzije. To je zarazno i kada pustite sebi da autentično funkcionirate iz one ljubavi koja jeste, to doslovce radi čuda. Jer čuda su zapravo potpuno normalni način funkcioniranja u 5D. Ono što zovemo čudima u 3D je zapravo naše prirodno stanje postojanja. Svi mi jesmo čudotvorci, svi mi jesmo Krist i Sofija, svi mi jesmo Bog. I to me vraća ponovno na točku broj 1 koja kaže tvoj ja jesam svjesnost je Bog. Moja misija je ovdje samo da te podsjetim pred moj voljeni prijatelju i prijatelji da već jesi Bog i da ova transmisija potakne što veći broj stanica u našem tijelu sa svjetlošću i ljubavlju, da se sjetimo da nova zlatna zemlja jesmo mi i da ljubav je tkanina apsolutno svega, podloga svega i da ljubav uvijek pobjeđuje. I s time ću završiti današnju transmisiju. Popit ćemo do kraja zajedno ovu kavu i malo ove predivne vode. Ja inače svoju vodu uvijek točim iz izvora, direktno iz zemlje i punim je na suncu. I preporučam i vama, pozivam vas da to činite, zato jer je voda nositelj energije i možete je sami programirati. Inače svugdje gdje god dođem i s kim god pričam, populariziram vodu, jer voda je prekrasno pročišćavajući elemental koji vraća memoriju na univerzalnu jednost. Hvala vam. Volim.